Jedan od prvih vjesnika proljeća su i jagorčevine, koje kod većine bude sreću o dolasku lijepog vremena. No, mnogi se gotovo nikada ne zapitaju o ljekovitosti ove biljke. Poznato je da su cvjetovi jagorčevine jestevi, a od njih se može pripremiti čaj koji smiruje kašalj. Od korijena se također prave čajevi za smirivanje kašlja i infekcija disajnih puteva, a posebno dobro djeluje kod bronhitisa. Ova biljka nalazi se svuda u prirodi, od polja, šuma, livada i proplanaka do 1200 metara nadmorske visine. Želja nam je podsjetiti na njihova blagotvorna svojstva koja su se davno koristila u narodnoj medicini i liječenju raznih bolesti. Skupljaju se cvjetovi, listovi i korijen. Čaj od korijena pomaže u smanjenju glavobolje, djeluje umirujuće i smiruje nervozu, liječi nesanicu, vrtoglavicu i nesvjesticu. Također se koristi za liječenje bolesnih bubrega i reumatizma. Listovi su izvor vitamina C i karotena, a nakon cvjetanja se postotak vitamina povećava sve do aprila. Mladi listovi se mogu jesti kao salata, stavljati u čorbe, variva i umake. Iako lišće nije naročito ukusno, pomaže u borbi protiv proljetnog umora. Međutim, ipak treba biti oprezan pri njihovoj konzumaciji i koristiti ih u manjim količinama. Kod upotrebe jagorčevine postoje ograničenja, jer su u rijetkim slučajevima moguće alergijske reakcije ili tegobe probavnih organa. Također, trudnicama i dojiljama se ne preporučuju preparati na bazi ove biljke zbog sadržaja saponina koji može izazvati neželjeno djelovanje. Izuzetno je otporna biljka jer joj hladnoća i mraz ne smetaju. Za sadnju su pogodni polusjenoviti položaj ispod listopadnog drveća, gdje će tokom cvjetanja dobiti dovoljno svjetla, a kasnije, kad prođe ovo razdoblje i nastupi period mirovanja, imati hladovinu i dovoljno vlage. Šta sve liječi jagorčevina i kako se priprema? Jagorčevina je vrlo ljekovita biljka, koja se od davnina koristila za iskašljavanje, bronhitis, nazeb, oslobađanje od nagomilane sluzi, migrene i reumatizma. U terapijske svrhe koriste se korijen, cvjetovi i listovi u svježijem ili sušenom obliku. Jagorčevina je poznata kao biljka koja nam među prvima nagovještava dolazak proljeća. Mi smo kao djeca jeli cvjetove jagorčevine odmah po ubiranju, a koristili smo ih i kao sredstvo kojim smo se zabavljali, jer cvijet jagorčevine, kada se pažljivo ubere i kada se duva kroz njega, može da proizvodi zvuk. Korijen jagorčevine se sakuplja za vrijeme cvjetanja, lišće, dok je mlado i zdravo, obično za vrijeme cvjetanja, a cvijet kad se potpuno razvije. Kada ste ubrali dijelove biljke koji želite da koristite kao lijek, korijen sušite direktno na suncu, a cvijet i list u hladu na promahi, razasut u tankom sloju. Cvijet brzo osušite jer u suprotnom pozeleni pa bude upropašten. Sjemenke jagorčevine se koristi za njegu kože, jer sadrži sastojke koji umanjuju bore i potpomažu regeneraciju ćelija kože.
Redovnim korištenjem preparata sa ekstraktom jagorčevine koža postaje elastičnija, a bore iščeznu. Uljani ekstrakt jagorčevine doprinosi rastu kose. Napitak od jagorčevine vraća energiju i diže raspoloženje. Jedna kašičica cvijeta jagorčevine pomiješana sa kašičicom svježeg lišća breze i kašičicom svježeg lišća koprive, preko toga preliju se 2 decilitra vrele vode. Mješavinu procijediti nakon par minuta i piti u malim gutljajima 3 puta na dan. Za istjerivanje kamena u bubregu odličan je čaj koji se kuha od korijena pa se pomiješa sa medom i onda pije. Jagorčevina je lijek za mnoga stanja. Jagorčevina ima dugu historiju upotrebe kao lijek za razna oboljenja. Divni žuti cvjetovi i korijen jagorčevine sadrži saponine, supstance koje prirodno razrjeđuju gust sekret u disajnim organima, pa se zato čajevi i sirupi sa ekstraktom ove biljke koristi kao jedna od najboljih prirodnih sredstava za posticanje skašljavanja šlajma kod suhog i neproduktivnog kašlja. Korijen biljke je bogatiji ovim ljekovitim sastojkom. Drugi sastojak po kom se ističe sastav ove biljke jesu flavonoidi, koji su skoncentrisani u cvijetu jagorčevine. Flavonoidi su poznate supstance koje dominiraju i imaju antibakterijsko, antivirusno i antifungalno dejstvo. Oni su zaduženi da ojačaju zidove krvnih sudova, pa podstiču perifernu cirkulaciju. Cvjetovi i listovi su bogati vitaminom C, beta-karotenom, kalijumom, natrijumom. Svi ovi sastojci imaju antioksidativno dejstvo koja jačaju imunni sistem i snižavaju holesterol u krvi. Koristi se kod proljećnog umora, nesanice, smanjuje upalu u organizmu, djeluje protiv groznice, čisti krvne sudove i povećava elastičnost istih. Kada se bere jagorčevina? Dakle, sakupljaju se cvjetovi i korijen. Korijenje se sakuplja u periodu april-maj ili u kasnu jesen, septembar, oktobar, dok se cvjetovi beru u aprilu i maju. Cvjeta od marta do maja po proplancima i livadama i tada se beru cvijet i list. Dakle, iskoristite ovo vrijeme pa uberite ovu biljku kako biste je imali ako vam zatreba, jer već se pojavila na mnogo mjesta, a prava je šteta ne iskoristiti njenu ljekovitost.